alete, važne u poslovanju, ali kako njima upravljati? Skupo ih je kupovati za svaku isporuku. Različita cijena, različita kvaliteta i morate platiti prikupljanje. Nakon što ste ih prikupili, ako možete, morate ih provjeriti, popraviti oštećene i kupiti još. Kad ih imate previše, morate ih skladištiti. Kad imate premalo, iznevjerili ste svoje klijente i vaše osoblje gubi sate i sate rješavajući sve to. Stalna vožnja kamiona utječe i na okoliš. Što možete učiniti? To je začarani krug s više lanaca opskrbe i paletama koje se nalaze posvuda. Postoji rješenje. Koriste ga tvrtke diljem svijeta. Zove se iznajmljivanje paleta. Tvrtke zajedno koriste visoko kvalitetnu, standardiziranu opremu i plaćaju samo za palete koje koriste, kad ih koriste. Naprimjer, tvrtke koje proizvode bezalkoholna pića neće imati previše paleta zimi, niti će im ljeti manjkati. Ali iznajmljivanje paleta nije samo dijeljenje paleta. To je poboljšavanje lanca opskrbe. ČEP. Zajedno gradimo bolji lanac opskrbe. www.čep.com